To se isto često, znaš, provlači. Jeste tema, jer ti si rekao i slažem se s tobom, vjerojatno je to kombinacija jednog drugog. I nedovoljnog treninga, i neadekvatnog treninga i previše nekih drugih stvari koje možda nisu dobre. Ali često se čuje da djeca ne smiju raditi trening snage, prestaće rast. S druge strane imaš smjernice Svjetske zdravstvene organizacije koja kaže da djeca već u svoje 2., 3. godine moraju da budu uključene u aktivnosti koje će kao posljedicu imati adaptaciju u tijelu i jačanje mišićno-koštanih struktura. Šta ti predlažeš sad? Je li ima smisla da djeca na vrijeme krenu sa jačanjem mišićno-koštanih struktura, što naravno ne podrazumijeva da dižu sad tegove, nego da to rade treninge koji su prilagođeni njihovom uzrastu. Šta medicina kaže o tome? Dio medicine koji se ja bavim se uglavnom bavi posljedicama. Šta mislim? Ja se sjećam da smo mi kod djeca se ispred grade igrali od jutra do mraka. Imali smo trening, nosali smo nešto stalno. Trening snage koji nije bio programiran, ali jednostavno mi smo se igrali dok ne popadamo. Brat i ja smo naučili skijati ispred zgrade na Košarskom brdu. Bila je ona učna rasvjeta, imali smo noćno skijanje. Duše bilo je više snijega u Sarajevu. Brat poslije toga postao olimpijac. Nije on otišao na Bjelašan da uči skijati, on je otišao tamo se ozbiljno baviti sa 7 godina, ali do 7. godine se naskio ispred zgrade. Sad je to nemoguće. Mislim, život je bio jednostavniji, bilo se jednostavnije organizovati. Djeca su više išla na more, više su plivali. Govorim stvari sve koje pada na pamet, ali bilo je to fizičke aktivnosti. Ja sam sinoć sa nekim prijateljima razgovarao i ljudi me isto ovo pitaju kako je moguće da se mi, eto, padali smo, pa nam ništa nije bilo, sad malo nekom pokaže da je vidio ovo, molim te da je vidio, pročitaš tamo, to stvarno vrlo ozbiljne povrede. I ta djeca se u tim godinama, tinejdžerskim, 13, 14, 15 godina, već bave sportom na puno većoj razini nego što je to bilo. Nivou, negdje su bodovi, liste strelaca, rezultati, takmičenja, titule, mislim. Malo su i s tim opterećeni.